Snovi su postali stvarnost. Porodica Memišević-Beganović dobila je novi dom. Stara trošna baraka zamijenjena je pravom pravcatom kućom, stabilnom i kvalitetnom građevinom koja je postala 1/1 njihovo vlasništvo. A mi se osjećamo presretno. Znaš, kad ti neko nešto pokloni ti znači dom, život, sve ono što nisi imao u životu. Znači, ja svoje 14. godine kao izbjeglica nisam imala nikad svoj topli dom, vlastiti dom. Eto, hvala Bogu, sad ga imamo. Sve se dogodilo poslije samo jednog poziva koji je lično Jasmina dobila od BH-NBA zvijezde Jusufa Nurkića. Javio se, kaže, spontano i to s punim razumijevanjem za njihovu situaciju. Teška životna sudbina zbog rata koja je Jasminu nastavila pratiti i u miru, bila je, kaže, okidač za Nurkićev poziv. I tako da smo mi ostali u šoku, ali je rekao da se mora on obratiti organizaciji Pomozi Ba, da preko njiha to ide. I Jusuf Nurkić i organizacija Pomozi.ba, kaže Jasmina, vrlo brzo san su pretvorili u javu. Smo došli, tražili smo, eto tako da smo ovdje ovu kuću izabrali. Pare su bile spremne, sve to. Nurkić je čekao samo papiri da budu, da pare su bile već i prebačene. Nije bilo u biti koliko je novca, samo je bilo da se mi zbrinemo jednostavno. Veoma brzo. Osmijeh s njenog lica sada ništa ne može skinuti. Čak ni cjelodnevni radovi na adaptaciji kuće. Uz pomoć drugih donacija obnavljaju je kako bi do zime mogli i useliti. A raspored u njoj već se zna. Ovaj će odmah iznijet, ovdje će doći novi, ovdje će ovako krevet, ovdje će prozor, ovdje će šporet bit, a ovom će šporet bit. I to je to za tvoj stan? Ja. Sreća je itekako očigledna i na licu Jasmininog muža Edvina. Dok čeka majstore, kaže, ne može sjediti skrštenih ruku, jer ovaj trenutak godinama je čekao. Eto, kako bih rekao, možda kada sam se ponovo rodio, jel, nakon od neke promjene da dobiješ nešto bolje i nešto ljepše. Pa da ima malo više vremena, možda bi non stop radio. Mislim, dobila sam u životu što nisam dobila. Znači, čitav život sam bila kao izbjeglica, idi onda, nemaš svoj vlastiti dom. Znate kako je? Teška situacija, stvarno država ti neće pomoći. Nisam se nikad nikom ni obraćala da kucam na vrata, da tražim, ali eto, kažu dobro se dobrim vraća, pa i meni. I to zahvaljujući ovoga puta empatiji velike košarkaške zvijezde i još većeg čovjeka, Jusufa Nurkića. Dragi moj Nurkiću, za tebe imam veliku poruku da vas volimo ovoliko i još voliko. Do neba. Tahir Žustra, Newsmax Adria, Lukovac.